Ćao ljudi! Danas pravimo tortu Kinder Bueno. Razdvojiti 2 jajeta, u bjelance dodati 120 g šećera, 120 g putera, 50 ml mlijeka i 1 kašiku nutelle, 1 puding od čokolade, 2 kašike mljevenih lješnjaka. Smjesu izliti u kalup, posuti sa 2 kašike mljevenog lješnjaka i peći 7 do 10 minuta na 180. Fill. U 200 ml mlijeka dodati 100 g šećera, staviti da prokuha. Za to vrijeme umutiti 2 žumanceta sa 150 ml mlijeka i pudingom od vanilije. Dodati u kipući mlijeko, miješati dobro dok se smjesa ne zgusne. Puding ohladiti. Za to vrijeme kora nam je gotova. U 1 kašiku nutelle dodati 30 g mljevenog keksa, pa to sve sjediniti i premazati preko kore. Na taj namaz ćemo staviti par komada cijelog keksa i kora je završena. Te se vraćamo na puding koji se ohladio. U njeg ćemo dodati 125 g margarina, pa sve to dobro sjediniti i premazati preko kore. Umutiti 400 ml vrhnja za šlag, pa raspoloviti. U polovinu šlaga staviti 2 kašike nutelle, sjediniti, premazati po filu od pudinga, pa onda preostali dio šlaga premazati po torti. Uživajte, pišite u komentare iz koje zemlje gledate, ostavite nam vaše utiske. Prijatno!